PVC, prozori i vrata popularni su diljem svijeta. Danas se sve više ljudi odlučuje upravo za takvu vrstu solarije jer ima svojstva koja drugi materijali poput drveta i aluminija nemaju. Energetski je jako, jako učinkovit. Ide se sve dalje, znači sa novim materijalima, sa novim staklima, višeslojnim staklima, znači pojavom stakla lovi još dodatno punjenom plinom, znači energetski je to, taj koeficijent energetski je smanjen otprilike 2,5 puta, jel? Sad dodatno sa trosplojnim staklom to još ide za nekih, ne znam, 0,4-0,5%, ovisno koja je izvedba stakla. Stoga odabir PVC-a značajno utječe na energetsku učinkovitost cijeloga objekta. Kada je riječ o cijenama, prije nekoliko godina dogodio se nagli porast. Posebice ističe čeličnih ojačanja o kojima ovisi PVC solarija, a sada cijene miruju. Cijene su se nešto malo možda vratile, ali znate kako je ono kad poskupljuje, poskupljuje puno, a kad se vraća, onda se vraća stidno. Jel? Pričam o tome kako je nama u nabavi tih materijala, tako i mi onda normalno u konačnoj proizvodnji. Tako da u zadnju možda godinu i po dvije nije dolazilo do nikakvih promjena, čak sigurno ne na gore, možda više na dole zbog konkurencije i tako dalje. Posla napominje ima, iako kaže trenutno je zatišje. To ima isto svoju pozadinu, znači država sufinancira znači, zamjenu te stolarije, jel? I onda kad se najavi taj projekt države, onda svi nekako povuku ručnu, pa svi čekaju kako će doći do nekih sredstava od pomoći države, jel, sa individualnim nekim učešćem. I onda sad svi čekaju te rezultate, a ti rezultati dolaze prilično kasno. Evo, tek sad su počeli rješavati. A kada dođu odobrenja, ističe, dogodi se veliki preokret i većina želi izgraditi kuću tijekom jedne sezone, što nadilazi mogućnosti PVC obrta. No to nije jedini izazov s kojim se susreću. Kao i u većini drugih fizičkih poslova, radnika je premalo. Taj problem je značajan. Znači, sad se nude i znate kako je i uvozna radna snaga iz svih zemalja. Obzirom da ovo zanimanje nije klasificirano i da nema znači, majstora koji su školovani znači, za ovo zanimanje, mi jednostavno moramo uzeti ljude i naučiti ih raditi. Ali tvrdi, nove generacije koje su više usmjerene na informatička zanimanja teško se odlučuju na takvu vrstu posla. Nekad su vas molili, vukli za rukav, ako ima posla, sad smo ipak mi u poziciji da molimo. Jel? Uzrok je, kaže, težina i narav samoga posla. Klizne stijene za koje sam davao ponudu su 7 metara. Znate, na 7 metara, ako podijelite pola, onda znate koliko je to staklo. Sad ako znate da je to staklo, ne znam, troslojno, pa to je strašno, strašno teško. I sad, kažem, te modernije generacije koje nisu ni navikle, iskreno, znači nisu navikle, ajde da kažem, ono, prostim rječnikom potegnuti, onda naravno da nije to vesel posao. Unatoč tomu napominje, snalaze se, jer jedan je to od obrta koji neće izumrijeti dokle god je i čovjeka.